Kada si se počeo baviti glazbom? Uf, to je dobro pitanje. Tamo nekad, mislim da sam imao 12-13 godina. A, klasičan početak ovoga, mislim da je to ovoga karakteristično za većinu ovoga tinejdžera. Ono, 12 godina, prva akustična gitara, neko gledanje, prebiranje po akordima. I onda, zapravo, gitara je ovoga više nekakav, kako bih rekao, put za upoznavanje glazbe koliko sam instrument. Jer danas on to je najpopularniji instrument i većina ljudi ga svira i nije isto kad sa 12 godina počneš svirati gitaru ili počneš nekakav specifičan instrument organski tipa oboe u orkestru ili violinu ili klavir, nešto malo reći klasičnije, nešto akademski u vidu formalnog obrazovanja. Tako da ta gitara je zapravo bila nekakav moj svijet u nešto drugo, nešto novo, nešto interesantno i kako je naravno to pratila pojava interneta i popularizacija, tako da to je olakšalo mi, moram reći, nekako traženje sebe i otkrivanje nekakvih svojih preferencija i ukusa, eto. Reci, koji su tvoji glazbeni uzori i kome se diviš u glazbi? I ono što me još zanima, da li svi u bendu dijelite isti glazbeni ukus ili imate različite preferencije? Pa da, to je dobro pitanje ovoga, prvo da kažem za sebe. Ja sam ovoga pod velikim utjecajem, ja i evo konkretno i moj basist Bruno Jakelić, ovoga, mi pristupamo glazbi na taj jedan, volimo reći, dokumentaristički način. Znači, slušamo velike autore, znači od tipa Beatles i Rolling Stones i David Bowie, tako ono, ajmo reći, lektirni autori, ovi kultni. I pristupamo ovoga, cijelom tom procesu dokumentaristički na način da svakog autora slušamo u jedne velike periode, po godinu, dvije, i inako analiziramo od glazbe do aranžmana koje pišu, općenito razvoja njihovih karijera, načina razmišljanja koja su gajili kroz svoje pjesme, intervjue koje su davali, tako da to je taj jedan dokumentaristički pristup naš osobni. Uz to, mnogo me ovoga interesira, kako sam već rekao, ta domaća scena od kultnih bendova naših s ovih prostora, tipa Indeksi, Bulldozer, EKV, i moram spomenuti, s obzirom da sam iz Šibenika, ovoga, po meni naš najveći kantautor ikad, Arsen Dedić, ovoga, on nam je jedan veliki uzor. Ovoga, to je što se tiče mene i mog prijatelja Bruna, basista. A ostatak benda, zanimljiva stvar, ovoga, gaji ponešto drugčije ovoga glazbene interese, što zapravo, mislim, općenito rečeno, čini taj naš zvuk malo bogatijim. Znači, Luka gitarist, on je ono klasični gitarist, sluša samo Led Zeppelin, Tajan, gaji taj jedan malo tvrđi zvuk i on je nakon ono, kako bih rekao, svira sa skičmom. Rino Miorin, on je isto jedan klasični bubnjar, sluša Buddy Richa i tako te stare bardove ovoga u Daraljki, uz naravno njegovu klasičnu izobrazbu ovoga na području klasičnog roka. I to je više manje to, znači jedna raznolikost pod nekakvim zajedničkim nazivnikom te retro muzike nas okuplja u taj nekakav novi zvuk u kojem pokušamo dati nekakav moderni prizvuk por svega toga sad u 21. stoljeću. Kalapa 2, Simbol za sunce, take 2. Oh,
ne vodi me da gledam Spruce Booth, čuveni zrakoplov vlasnik Howard Hughes. Ja sam draga moja isti koji on, ali otkud pare, otkud avion? Mada nisam bio avionske struke, koji prilazite operite ruke, bez straha od munje razdranog neba, a nemoćan protiv klica i ameba. Završit ću i ja kao Howard Hughes, mrak 40-ih na radiju blues. Završit ću točno kao Howard Hughes, ili po domaću kao Franjo Kluz. Završit ću i ja kao Howard Hughes, mrak 40-ih na radiju blues. Završit ću točno kao Howard Hughes, ili po domaću kao Franjo Kluz. Zatvoriti srce, zatvoriti vrata, općiti s životom preko advokata. Reci, gdje nalaziš teme i inspiraciju za svoje tekstove? Aha, teme i inspiraciju, pokušavam bježati od nekakvih konkretnih tema, od konkretnih nekakvih situacija, pošto mislim da je već previše pjesama napisano na nekakve klasične ljubavne teme, klasične problematike i konflikte u ljubavnim odnosima. Isto tako pokušavam bježati od nekakvih eksplicitnih društveno angažiranih tekstova, znači koji ono da te progovaraju o politici, to mi se baš ne dopada. Smatram da umjetnost nije, ako to možemo tako nazvati, ovim godinama početaka, smatram da bilo kakav vid umjetničkog djelovanja nema svrhu da nekakve privatne interese propagira, nego trudim se te tekstove pisati na način da više obrađujem nekakve teme, malo apstraktnije, znači konkretno prvi single Mili brat, on pjeva o problemu vezivanja, to je psihološka tema, tako da ne mogu pobjeći od same struke kojom se bavim, to je psihološka tema, a Helena pjeva općenito isto jednoj zanimljivoj temi, a to je položaj žene u umjetnosti, konkretno u ovoj našoj kantautorskoj umjetnosti. Znači, poanta pjesme bi bila obrađivanje položaja žene unutar zadnjih 50 godina koja je uvijek služila u pjesmama kao objekt, znači bila je gledana čisto u vidu njene estetike i uz nekakve površne psihologizacije njenih emocija, znači to je klasična žena objekt i nekakav sveznajući pripovjedač i nekakav romantični genij koji je obično subjekt, taj kantautor. E sad, ta Helena tendencija pjesme je da pjeva o tome kako danas u 2018. godini je to malo pomalo smiješno, taj jedan rock and roll folklor koji pripada starom dobu i koji polako postaje parodičan danas. Tim više što je u Hrvatskoj, što je pohvalno, ima sve više i više ženskih kantatorica, tako da ti samo reći valovi polako, vjetrovi mijenjaju, tako da pjesma konkretno pjeva o tome. Thank you.
Samo ti, voli me na put,
želiš biti moja baby. Prvo onog majmuna odjebi. Ako želiš biti moja draga, ne poteži za rep crnog vraga. Želiš biti moja baby, prvo onog davitelja sredi. Ako želiš biti moja draga, ne poteži za rep crnog vraga. Ako želiš biti moja, draga ja i ti, zauvijek biti sretni. Ako želiš biti moja, ako želiš biti moja, ako želiš biti moja baby. Ako želiš biti moja, ako želiš biti moja, ako želiš biti Mate, kakvi su planovi za budućnost? Ili radite već na nekim novim projektima u bendu? Tako je. Planovi za budućnost su konkretno izbacivanje prvog albuma. Uh-huh. Znači, sad smo izbacili prva dva singla, planiramo još dva izbaciti i onda tamo nekad sredinom sljedeće godine zadnjih pet pjesama, dakle, to bi onda imalo 9 pjesama. Planiramo sad ovaj treći single snimiti kod poznatog producenta tu, našeg Srđana Sekulovića Skansija. Taj single bi trebao izaći tamo krajem petog mjeseca ovog i ima naslov Julija. Snimat ćemo spot u Šibeniku. To je dosta onako velik zadatak za nas i veliki projekt, tako da se veselimo tome. Baš nam je izazov to. I eto, to je to. Dakle, taj prvi single da se izbaci sredinom sljedeće godine, pa ćemo vidjeti kako dalje, ovisno o tome kako će publika primiti taj prvi album. Uh-huh. I evo za kraj, kako bi savjet dao mladim glazbenicima koji žele snimiti svoj prvi video spot? To je jako zanimljivo pitanje. Pa dao mi savjet da pokušaju postati u svom pristupu nekonvencionalni. Znači da se maknu od ovih klasičnih pristupa, onih nekakvih šablonskih spotova, jer je stvarno tržište dosta zasićeno takvim jednim formatom i da pokušaju na jedan
moram reći, alternativni način pristupiti snimanju spota zbog toga što je se to doba video spotova promijenilo, imamo te nove medije preko društvenih mreža koje se dijele, ovoga, tako da, kako bih rekao, fokus ljudi, fokus publike se danas mora na neki drugi način pokušati ovoga obuhvatiti, tako da im je savjet da budu eto, originalni. Koliko god je izlizan taj savjet, mislim da stoji. Mate, hvala ti na gostovanju. Hvala vam. Dragi gledatelji, došli smo do kraja emisije. Hvala vam što ste bili s nama i vidimo se ponovno sutra.